sve vas naravno pozdravljam onim redom i čašu kako je to naveo voditelj, da sada ne ponavljam. Ja ću iz perspektive moje funkcije do ministarstva reći par stvari koje mislim da trebamo znati kad govorimo o sigurnosti, obrani i sve onome što nas čeka u budućnosti. Ali ću početi opet sa početkom 90. godina i podsjetiti nas na ona vremena ponosa i slave, kada je sigurnost i mir bili narušeni, potpuno devastirani srpskom agresijom na Hrvatsku 91. godine. Tada smo improvizirali, branili smo se kako smo umjeli iz dana i s čime smo imali tada. Nismo imali puno, nismo imali puno niti znanja. Imali smo nešto što nisu oni mogli pobijediti, a to je srce, hrabrost i želja da imamo svoju neovisnu državu. U tome smo uspjeli. 95. godine već nastupamo u te 4 godine kao ozbiljna vojna sila koja je riješila problem okupiranih teritorija za 48 sati praktički. Danas, 2023. godine, 2024. 2022. 2021. godine imamo situaciju koja se generalno mijenja ne samo na razini Europe, Hrvatske, nego cijelog svijeta. Počinje rat u Ukrajini, počinju sukobi na Bliskom istoku, počinju u susjedstvu slati poruke koje smo slušali 90. godina. I postajemo svi svjesni da mir i sigurnost ne dolazi sam po sebi i da se to ne podrazumijeva, nego da se moramo o tome mi osobno pobrinuti, osigurati i razmišljati kako braniti Hrvatsku, ali ja bih to rekao ovako. Jer kad govorite o obrani, svi nekako onda dobivaju dojam da idemo u nekakav rat. Nema rata, rata neće biti. A neće ga biti zašto? Zato što ćemo biti dovoljno snažni i spremni da svaku pomisao na ono što je bilo 91. godine više nikom ne padne na pamet. I iz tog razloga se pripremamo, radimo, iz tog razloga je i ovaj prvi sajam koji će biti tradicionalni. Iz tog razloga već 8 ili 9 mjeseci na čelu Ministarstva obrane radimo kontinuirano na povećanju materijalnih prava naših vojnika, na povećanju opreme, na modernizaciji Oružanih snaga Republike Hrvatske i na svemu onome što će činiti Hrvatsku vojsku jakom i snažnom. Nemojmo zaboraviti da nakon 2000. godine Hrvatska vojska praktički se rasformira u roku od 6 mjeseci. Potpuno je nestala Hrvatska vojska. Svi mi koji smo bili tada znamo na koji i na kakav način je to bilo provedeno. 2008. godine zaustavlja se i redovno služenje vojnog roka. Danas smo na pragu da to moramo ponovno vraćati. Danas smo svjesni da svo ono vrijeme koje nismo imali vojni rok, da nam fali ogroman broj priču, da je problem u funkcioniranju oružanih snaga i danas. Znači, napravili smo pogrešku. Da tu pogrešku više ne bi radili i činili, jedan od primjera će biti i ovaj sajam. Ono što ćete vi danas ovdje razgovarati sa svojim poslovnim partnerima, ono što ćete izmijeniti i ono što ćete čuti i vidjeti. I na kraju krajeva moramo biti spremni, snažni i jaki. Svaka država u situaciji ugroze ostaje u pravilu sama. To je dokazano 91. godine na slučaju Republike Hrvatske. Zato mi moramo imati snažnu industriju koju trebamo razvijati i dalje i počeli smo razvijati. Moramo imati snažne oružane snage, moramo imati opremljene snage i moramo imati brojčano nadmoćne snage koje su opremljene najmodernijim sustavima naoružanja. Tako da je danas Hrvatska u procesu kupovine, to je završio proces kupovine, u procesu nabave isporuke, 12 borbenih zrakoplova Rafal. Danas Hrvatska sa našim najboljim, najvećim i najsnažnijim saveznikom Sjedinjenih Američkih Država potpisuje ugovor o nabavci Hajmarsa, naoružanje koje on samo 3 države evropske imaju, jedna od njih će biti i Hrvatska. Kupovina Black Hawkova, Bradleya, koji će uskoro biti predstavljeni, su potpunosti spremni za korištenje dat na upotrebu oružanim snagama, kad govorimo o patrijama, kad govorimo o obalnim kopnenim brodovima i kad govorimo o bespilotnim letjelicama. Govorimo o nizu velikih nabavki koje se ovdje pripremaju, povećanju osobnog dohotka plaće svakog vojnika za 40%, već u drugom i trećem mjesecu čini mi se ove godine, a spomenuti treba da od 2008. godine hrvatski vojnik nije imao povećanje plaće niti jednog jedinog centa, niti jedne jedine kune tada, a 2013. godine su mu čak primanja smanjena.